u hrvatskom sportu, pa ću posjetiti samo da, evo, možda neke najvažnije stvari, dakle, 2016. godine ulaganja u sport su bila na razini vlade 28 miliona eura, danas su ta ulaganja 120 miliona eura. Donesen je novi nacionalni plan sporta, odnosno jedan strateški okvir, novi nam slijedi i za 2026. godine, naravno, što je možda jedna od najvažnijih stvari za što smo uspjeli donijeti novi zakon u sportu nakon 16 godina. I prilika je da pogledamo sve te programe koji smo radili, da podvučemo crtu na određeni način, ali istodobno meni osobno jako bitno i za cijeli moj tim u ministarstvu je da poslušam ove ljude, da poslušam njihove potrebe, naravno, i da vidimo sve ono što radimo, kako možemo poboljšati, koje su nekakve dodatne inicijative koje možemo napraviti i na koji način da napravimo još jedan veliki iskorak. Ovo nam je olimpijska i paraolimpijska godina, također godina Europskog nogometnog prvenstva i također prilika nama da iskoristimo ova značajna sportska događanja, da dodatno i brendiramo, naravno, i pozicioniramo Hrvatsku ne samo kao prekrasnu turističku destinaciju, nego naravno kao zemlju, državu sporta, jer naravno po tom pitanju mi uvijek igramo u puno većoj kategoriji nego što to jesmo.